Zagrebačko Hrvatsko narodno kazalište ima srce, što će pokazati 1. ožujka kada započinje humanitarna akcija za obnovu potresom pogođene specijalne bolnice za plućne bolesti u Petrinji. Građani koji se odluče donirati imaće šansu pogledati predstavu Revizor u društvu jednih od najvećih imena iz sfere hrvatskog javnog života. Hrvatsko narodno kazalište centar je kulturnog života u Zagrebu, a i šire, no njegova odgovornost prema društvu važna je zadaća njegovog javnog djelovanja. Baš zato odlučili su se pomoći potresom pogođenoj Petrinji u obnovi njezine specijalne bolnice za kronične bolesti. Nama je bilo važno, na neki način, mi smo već imali jednu akciju za Petrinju, ali onda kad se to sve događalo, nekako nam je bilo važno da nastavimo i to onda kada da ne bi se zapravo zaboravilo. Mislimo da je Hrvatsko narodno kazalište kao središnje nacionalno kazalište ima i tu društvenu funkciju da pomaže ljudima, posebno onima koji trenutno je itekako potrebno. Ono što nam se činilo zanimljivim da napravimo jednu akciju koju poznaje Evropska i svjetska kazalište, ali mi još ne poznajemo, dakle da vodimo u kazalište takozvane naše zvijezde sa gledateljima, odnosno donatorima. Akcija započinje 1. ožujka, kada će se na njihovim službenim stranicama moći početi uplaćivati donacije, a 30 osoba koje će izdvojiti najviše novaca kao poklon dobiti će večer druženja s poznatima i slavnima uz predstavu Revizor. Ovo je nešto što je otmjeno, što je na najvišem mogućem kulturnom nivou i mislim da tih 30 mjesta, tih 30 osoba koje će doći, uživat će u jednoj sjajnoj predstavi, moći će s nama razgovarati sa svim mojim kolegama, ljudima koji će biti uz mene, odnosno ja uz njih, i mislim da će to biti jedna lijepa večer sve u svemu. Pa dajte da doživimo onda uz humanitarnu svrhu te večeri, još ljepotu te večeri, druženje, bez obzira što će to biti val pod maskama. Uz Divu Kesoviju, samo još neka od zvučnih imena s kojima ćete moći provesti večer su Gabi Novak, Zoran Šprajc, Ana Begić-Tahiri, Nina Violić te Boris Jokić. Mislimo da je riječ o jednoj uzbudljivoj akciji, mi se veselimo jer nismo do sada radili. Ono što nas najviše zapravo zanima i najviše zapravo imamo nade u tome da će se puno novaca skupiti, koje ćemo moći donirati bolnici u Petrinji, odnosno aparatima za plućnom odjelu. Predstava i druženje s poznatima zakazani su za 25. ožujka. Iz HNK poručuju kako im je velika čast što mogu pomoći Petrinji u ovim teškim vremenima.